Kada je riječki nadbiskup dr. Ivan Devčić na misi tijekom boravka pape Ivana Pavla II. Najavio da je majka Marija Krucifiksa Kozulić kandidat za blaženicu ove crkvene pokrajine, mnogi Riječani nisu znali da je riječ o osobi koja je utemeljiteljica karitativnih, humanitarnih i socijalnih ustanova u Rijeci i družbe kćeri Presvetog srca Isusova koja je svoje djelovanje proširila u nekoliko europskih zemalja. U ovoj je vili na Sušaku rođena 20. rujna 1852. godine Marija Nikolina Kozulić. Ugledna se sušačka obitelj ovdje doselila 1804. godine iz Maloga Lošinja, gdje i danas postoje njihova imanja i spomena na njih. Marijin otac Ivan Matej nastavio je očev brodovlasnički posao ploveći na njegovim jedrenjacima. U braku s Katarinom Supranić iz Velološinske veleposjedničke pomoračke obitelji rodilo se 11 djece, od kojih je samo petero doživjelo odraslu dobu. Na krštenju 26. rujna 1852. godine u starodrevnoj riječkoj zbornoj crkvi Marijina uznesenja, djevojčici su dana dva imena, Marija Nikolina, ali kroz čitav je svoj život koristila samo prvo ime. Malu Mimu, kako su je od milja nazvali, roditelji su zajedno s drugom djecom brižno i pobožno odgajali. Molitve za očev sretan povratak s morskih pučina i dalekih krajeva izmoljene su najčešće na Trsatu, zavjetnom svetištu hrvatskih pomoraca. Obiteljska korespondencija otkriva duboku pobožnost Kozulića i njihovu obiteljsku bliskost, nježnost i zajedništvo. Marija je u tom ozračju formirala svoj duhovni obzor, snažno prožet kršćanskom predanošću Bogu, ljubavlju prema siromašnima i slabima, te suosjećanjem prema onima koji pate i umiru. Samozatajno živeći u obiteljskom domu, Marija je u Rijeci pohađala i završila djevojačku i glazbenu školu kod sestara Benediktinki u onodobnom samostanu Svetog Roka. Miran i ugodan život obitelji, ispunjen uzornim kršćanskim vrednotama i vrlinama, prekinuo je nemili događaj što se zbio u nemirnim vodama Atlantika. Očev jedrenjak Čivilta potonuo je 11. rujna 1874. godine na putu iz New Yorka za Odesu. Iako je posada sretnim spletom okolnosti spašena, Ivan Matej Kozulić, zvani Morski vuk, nije spasio svoju imovinu. Proglasivši bankrot, Marijin je otac bio prisiljen svoje imanje na pećinama ustupiti bratu Kazimiru za podmirenje dugova i odseliti 1879. godine s obitelji u Trst. Kozulići su u blizini današnje Piace dell'Unità našli svoje novo obitavalište u kojem su jednu prostoriju iznajmili za prodavanje kruha. Otac Ivan zaposlio se u nekoj radionici kako bi mogao skrbiti za svoju obitelj. Unatoč svemu, duhovnim se život nije promijenio, pa su blizinu kapucinske crkve na Montuci koristili za nastavak svoga vjerničkog djelovanja. Čim stigo smo u onaj strani grad, uz pomoć molitve našli smo dobroga duhovnoga oca u osobi velečasnog gospodina Arkanđela iz Kamerina. Kapucina koji je boravio u samostanu u gradu i koji je upravo osnovao pobožnu udrugu Kćeri Presvetog srca Isusova. Nakon nekog vremena tamošnjega našeg boravka, spomenuti je otec angažirao nas sve tri u članstvu svoje udruge. Marija je već bila članica Franjevačkog svjetovnog reda, kada je 13. svibnja 1879. godine sa sestrom Emilijom upisana u udrugu kao službenica pod rednim brojem 2. Nekoliko mjeseci kasnije, 25. studenoga, 12 je članica ove udruge, predvođenih ocem Arkanđelom, pred oltarom u crkvi tršćanskih kapucina izreklo svoju posvetu Presvetom srcu Isusovu. Taj su dan počele slaviti kao dan osnutka pobožne udruge Kćeri Presvetog srca Isusova.
Budući da je brat Josip počeo studirati pravo u Gracu, a sestra Irena pohađati učiteljsku školu, Marija je nastojala pronaći posao kako bi roditeljima financijski olakšala život. Nakon što se nije uspjela zaposliti u tršćanskoj pošti, posvetila se dvorenju starije gospođe koju su Marijina dobrota i požrtvovnost očarali, pa ju je odlučila povesti sa sobom u Udine gdje se liječila. Mariji, koja je i sama bila vrlo krhka zdravlja, taj se odlazak početkom svibnja 1880. godine nije sviđao. Briga o staroj bolesnici iziskivala je gotovo cjelokupno njezino vrijeme, pa su joj se odlasci na svete mise i čitanje duhovnih knjiga sasvim prorijedili ili su bili znatno otežani. Djevojka prožeta snažnim kršćanskim osjećajima nije se mogla pomiriti s takvim stanjem i o svojim je dvojbama i duševnim nemirima pisala svom duhovniku u Rijeku, ocu Samuelu Mauroviću. Nakon nekoliko mjeseci boravka u Udinama, Marija se vratila u Trst i potražila novo zaposlenje koje će joj omogućiti ostvarenje svih njezinih duhovnih i vjerničkih ciljeva, za čime je sve snažnije čeznula. Zaposlila se u trgovini crkvene odjeće zahvaljujući svom znanju šivanja i vezanja, a uskoro je postala i suvlasnica radnje sa Delom de Marki. Smrt boležljivoga 22-godišnjeg brata Josipa, 26. siječnja 1885. godine, ponovno je teško pogodila ovu obitelj koja se od životnih nevera sve više sklanjala u okrilje crkve. Marija se uključila u apostolski rad, koji je podrazumijevao vjersku pouku i pripremu djevojčica za svete sakramente i posebno skrb za siromašne i napuštene djevojčice i djevojke. Kako je takav apostolat iziskivao posebnu osposobljenost, Marija se 1893. godine u Gorici upisuje u učiteljsku školu Istituto Magistrale di Gorizia. Taj studij za učiteljicu zabavišta završava s najboljim ocjenama. Iz njezinih se pisama spoznaje da je osim talijanskoga dobro poznavala hrvatski, njemački, francuski i latinski jezik, a da ju ni mađarski nije stran. U tršćanskoj udruzi Kćeri Presvetog srca Isusova, Marija Kozulić preuzima odgovornost širenja žive krunice i drugih pobožnosti koje je osobno slagala i umnožavala, a svoje vjerne molitelje pronalazila i na Lošinju. Budući da udruga u to vrijeme nije imala svoje prostorije, Marija je djevojčice i djevojke kojima je trebala moralna podrška i vjerska pouka primala u roditeljskoj kući, a ponekad i u trgovini gdje je radila. Kako se studij sestre Irene primicao kraju, a u Rijeci ju je čekao novi posao, Marija je privoljela roditelje na povratak. Obitelj Ivana Kozulića se početkom 1888. godine vratila u Rijeku i nastanila na trećem katu ove zgrade u današnjoj Zagrebačkoj ulici. Bivši brodovlasnik i pomorski kapetan zaposlio se u jednom skladištu brašna i nastavio skromno živjeti. Jedina naša žalost bila je odvojiti se od pobožne udruge. Prigodom odlaska u Rijeku, fra Arkanđelo dao nam je nalog da tu našu misiju nastavimo u Rijeci. Kada je Marija Kozulić dana 20. kolovoza 1889. stigla u Rijeku, s njom je došlo 6 tršćanskih članica i priključilo se apostolskom djelovanju pobožne udruge Presvetog srca Isusova u Rijeci, koju je već prije osnovala njezina sestra Irena Kozulić.